Da, glasovanje će biti idući tjedan, budući da ovaj tjedan imamo raspravu sutra o rebalansu proračuna. Znate da je potrebno određeno vrijeme za amandmane, očekujem da će biti podosta na prijedlog ovog rebalansa proračuna. Plan glasovanja je kraj idućeg tjedna. Budući da je pred nama jedno razdoblje koje je iznimno važno za Hrvatsku i puno je tema, puno je pitanja koje moramo rješavati kao izvršna i zakonodavna vlast, dakle od ekonomskog oporavka, od reformi i u pravosuđu, zdravstvenom sustavu, sanacije šteta od potresa, isto tako prilagodba na nove uvjete života nakon korone, ja se nadam da više nećemo nikad imati one brojeve koje smo do sada imali. Imamo važne evropske teme kao što je ulazak u Schengen, u eurozonu, nabava borbenih aviona, Rafala za 2024. Očekujem da će parlamentarna većina biti stabilna i da će se koncentrirati na sve ono što je bitno za građane. Dakle, mi iduće tri godine ne bismo trebali imati izbore. Vjerujem da će svi kojima je interes hrvatskih građana, interes Republike Hrvatske na prvom mjestu, voditi računa da politička stabilnost jest preduvjet za i ekonomski razvoj i sve nužne reforme i za ova važna evropska pitanja, tako očekujem da će većina biti stabilna.